jedna od najmoćnijih rečenica o prodaji nije kupi sada, nije ni evo ovo vama treba, nije ni evo popusta. Najmoćnija rečenica je možda ovo stvarno nije za vas. I sad misliš, čekaj, zašto bi to iko ikad rekao klijentu? Zato što ljudi mrze kad ih guraš, ali ponekad, kad pustiš, sami se vrati. Evo kako to funkcionira. Klijent postaje negativan, okljeva, daje ti otpor na sve što ti kažeš. Umjesto da forsiraš, da guraš još jače, reci, iz onoga što vi meni sad govorite, možda ovo nije pravi trenutak za ovoga što su radili. I čekaj, jer u tom trenutku klijentu se dogodi nešto. On je mislio da ga ti guraš prema nekakvom da, a ti si mu dao izlaz. I odjednom više ne treba bježati. I tad sam počinje objašnjavati. Ma ne, nije to, nego... Aha, i kaže ti pravi razlog njegovog otpora. Što ti više guraš ljude, to oni više bježe. Ne voliš niti kad tebi to neko radi. Pusti i gledaj što će se dogoditi.